Srbija i dalje odbija pružiti potpunu suradnju Hrvatskoj u potrazi za nestalim i mučenim braniteljima iz Vukovara, što i nakon više od 3 desetljeća ostavlja otvorene rane i duboku bol obitelji koje još čekaju istinu. Unatoč brojnim apelima, diplomatskim naporima i zakonskim obvezama, ključni dokumenti i informacije i dalje ostaju nedostupni. Hrvatska javnost opet podsjeća da se mir i pomirenje mogu graditi tek kada se rasvijetli sudbina svakog nestalog. Svaka neotkrivena istina još je jedan teret na plećima obitelji koje žive u neizvjesnosti, čekajući pravdu i dostojanstvo za svoje najmilije. Dragi Hrvati, dok Milorad usred Hrvatske gradi srpske centre, službeni Beograd više od 30 godina skriva pred svijetom svoje zločine. Što više reći o četnicima, a i o našim vladama koje sve ovo dopuštaju? Od 1991. tražim majku i oca. Odvezeni su sa Trpinjske ceste. Oni su ih odveli u Trpinju, mučili, ubili, bacili na smetlište. Nada se javi kad vidim da je neko našao svoje. Tražim sina odavde iz Vukovarske bolnice odvedem i od tada nikad ništa. Potresne riječi kroz suze i stegnuto grlo vukovarske majke već 34 godine izgovaraju, a bol je sve veća i veća jer odgovor na pitanje gdje su njihovi najmiliji je i dalje tišina, sve glasnija i glasnija. Nakon 34 godine tražim. Kad su mi djeca kasnila iz škole 5 minuta, bila je briga. I muka, znate i sami imate djecu. A 34 godine traži dijete. A i muža koji je bio prekrasan. I što sam provela s njim, to mi je bio najljepši dio života. Govore, JNA je bila profesionalna vojska, vodila je evidenciju svojih krvavih pohoda, pa i četničkih zločina. Upućeni smo da u Beogradu, u arhivu vojne policije stoje svi podaci o nestalim osobama. Što se može učiniti na političkom smislu kako bi se Srbija primorala da se otvore arhivi? Pa ne znam, jako se s njima suradnja gotovo da ni nema. Naši susjedi još uvijek šute, još uvijek nose teret svojih zločina i neće progovoriti i neće reći, neće nam pomoći da i ti ljudi nađu svoj mir. Može li naša politika tu više? Teško. Kolona nastavlja svoj put. Ulicama odzvanjaju posljednje riječi Siniše Glavaševića. Iz Vukovara za Hrvatski radio je Siniša Glavašević. Pola sata prije početka pregovora na Vukovarsku bolnicu višecjevni raketni bacač iz Bačke prosuo je puni kapacitet raketa. Podsjetimo se, u ovom objektu nalazi se 229 teških ranjenika i 7 novorođenih beba. Kolona sjećanja stigla je od bolnice do memorijalnog groblja. Pored grobova sa imenima i prezimenima, ovdje su i bijeli križevi. Nažalost, još uvijek previše ljudi, kod njih pali svijeće. I svaki put kada se pronađe masovna grobnica, kada se ekshumiraju posmrtni ostaci, na prepoznavanje dolaze supruge, majke i očevi puni nade. Svugdje idem, sve idem i valjda još postoji neka nada. Mislim da bi u duše bila mirnija puno. Mi tražimo, mi se nadamo, ali evo nađe se ljudi, pa valjda će i naći. Hrvatska traga za još 1740 osoba. Treba odgonetnuti gdje je završilo 1740 civila i branitelja. Ove godine identificirane su 43 osobe, a s nama je večeras prva osoba u državi koja se bavi tim pitanjem nestalih. To je potpredsjednik vlade i ministar branitelja, gospodin Tomo Medved. Dobro vam večer. Ima li novih tragova, može li evo u skoro neko vrijeme još obitelji doći do svoje istine? Prije svega, lijepi pozdrav vašim gledateljima, na poseban način obiteljima koje traže svoje najmilije. Želim kratko kroz osvrt na postignuća zapravo dati sliku svega onoga što smo činili u proteklih 9 godina. Preduvjet za uspješan pronalazak naših nestalih bio je normativni okvir donošenja zakona o nestalim osobama koji smo donijeli 2019. godine. U tih 9 godina mi smo pronašli 323 osobe koje su bile nestale,
ekshumirali, identificirali njihove obitelji su dobile svoj mir. Intenzivno svih ovih godina tragamo za nestalima, posebno ovdje na području istoka Hrvatske, ali i u drugim dijelovima Hrvatske, poglavito evo, na Banovini uz ovaj dio istoka Hrvatske. Istaknut ću postignuća u ovoj godini, kao što ste i vi kazali, 43 osobe, od kojih je najveći broj pronađen na masovnoj grobnici donedavno odlagalište otpada Petrovačka Dola. Tu je još puno posla. Želim slikovito prikazati koji je napor učinjen. Dakle, više od 150.000 kubnih metara otpada smo pregledali i izvezli s te lokacije. Na dubini od 17 metara u tom odlagalištu otpada, na površini od oko 400 kvadrata pronašli smo 2000 koštanih fragmenata. To dovoljno oslikava napor koji je učinjen kako bi 36 obitelji dobile svoj mir. Naravno da nastavljamo dalje i na toj lokaciji, jer ta Petrovačka Dola je naš najveći izazov, najsloženija lokacija s kojom smo se do sad susreli, ali zapravo sa tim postignućima na Petrovačkoj Doli šaljemo poruku naše odlučnosti. Odlučni smo, uklonit ćemo i brda, prekopat ćemo sva polja sa ciljem pronaći sve naše nestale. Upoznati ste da smo i prije 10 dana pronašli još 2 grobnice, jednu na području Ovčare, jednu na području Osječko-baranjske županije, općine Antunovac. U tijeku je proces identifikacije i vjerujem da će u narednim danima biti utvrđen identitet i tih posmrtnih ostataka, da će još 2 obitelji dobiti svoj mir, ali jasno nastavljamo. Protokom vremena sve veći problem jesu svjedoci, i to oni svjedoci koji su autentični, koji mogu dati pouzdane informacije. Ali šute ili se boje nešto reći? Poziv je moj prema svima i večeras ovdje iz Vukovara da smognu snage i s povjerenjem se obrate Ministarstvu hrvatskih branitelja ili drugim nadležnim tijelima u Republici Hrvatskoj. Ali jednako tako koristim priliku večeras uputiti poruku i Srbiji, za koju znamo pouzdano da posjeduju dokumentaciju o sudbini osoba koje su bile u bolnici u Vukovaru, da nam dostave informacije o mjestima gdje su posmrtni ostaci naših nestalih osoba. Znamo da se u Srbiji nalazi medicinska dokumentacija iz bolnice. Znamo da su postrojbe takozvane Jugoslavenske armije nakon sloma obrane Vukovara ovdje provodili proces asanacije. Znamo tko je to činio. Neka nam kažu gdje su posmrtni ostaci da ubrzaju proces, ali i u izostanku njihove suradnje mi intenzivno nastavljamo, tragamo, nikad nećemo stati. Evo ministre, još kratko, bilo bi dobro da smo složni i jedinstveni u svemu tome, međutim podjele su i danas prisutne u društvu. Mogli ste danas vidjeti sliku Hrvatske u Vukovaru i u Škabrnji. I to je zapravo ta prava slika. Jedna druga slika u pokušaju, to je nametanje stalno nekakvih podjela. I ja pozivam da zaista kao društvo, kao narod, uvijek budemo svjesni svega onoga što smo prošli, kakve strahote smo prošli da bismo danas imali državu. Da budemo svjedoci žrtve koju su hrvatski branitelji podnijeli za slobodu koju danas imamo. Neka oni budu inspiracija u svakodnevnim odnosima i uvijek kad iznosimo teške riječi u javnom prostoru da se osvrnemo na primjer hrvatskih branitelja. Ova slika danas iz Vukovara, više od 100.000 hrvatskih branitelja, stradalnika Domovinskog rata, našega naroda, u tišini i molitvi hoda prema groblju ulicama grada Vukovara, kud su zadnji puta izmučeni hrvatski branitelji i djelatnici bolnice Vukovar prolazili. Neka nam ta slika uvijek bude prisutna i da svaki dan vodimo o tome računa i zajedno gradimo našu državu, da budemo jedinstveni kao narod. To je moja ključna poruka. Zapratite kanal King Invictus Official. Svakodnevno pratimo i neovisno izvještavamo o vijestima u Hrvatskoj. Borba počinje gdje mainstream završava.